Jasno je da smo teško izgrađen napredak povjerenja u poduzetništvo degradirali. Posebno je to vidljivo nakon otvorenog svrstavanja države uz građane protiv trgovaca. Uz to smo tradicionalno pesimistični i nikako ne opraštamo neuspjeh. Pa kakva nam je poduzetnička klima i odnos prema onima koji stvaraju vrijednost u društvu? O tome više u intervjuu s mojim dragim kolegom Darkom Bukovićem, koji cijelu ovu tematiku prati nekoliko desetljeća, čak i koju godinu više od mene. Dobrodošao. Hvala na pozivu. Kako sam rekla, zapravo poduzetnička klima čini mi se opet se mijenja, posebno nakon ovog bojkota trgovina. Znamo da se cijelo to povjerenje i nekakva poduzetnička kultura teško gradi, a vrlo brzo rastače. Gdje smo danas? Nažalost, mi cijelo vrijeme živimo jedan paralelni svijet. Nikako da shvatimo da smo mi poduzetnička zemlja, da mi bi morali razmišljati zbog puno razloga i zbog brojki koje same govore o tome da je nama poduzetništvo temelj razvoja. Ako uzmemo današnji podatak, to je recimo od 155.000 hrvatskih kompanija, samo je 330 velikih. 1000 je srednjih, 10.000 je malih, a 111.000 je mikro. Dakle, kad dodamo tome 179.000 OPG-ova, od čega se 69.000 OPG-ova bavi time kao primarnom djelatnošću, i 115.000 obrtnika, od kojih je čak 60% sada novih, paušalnih. A mi moramo govoriti o zemlji koja je poduzetnička, ali mikropoduzetnička. Mi nikako da izađemo iz te zamke bivših velikih sustava u kojima je jedino želja živjeti, raditi do mirovine. Ako Bog da, do mirovine. Taj nekakav temelj gospodarstva na temelju malih i srednjih je zapravo obilježje cijele Europe, ne samo Hrvatske. Isto tako ta nekakva statistika pokazuje da većina njih jedva doživi i preživi 5 godina. I sad dolazimo do teme koju Hrvati nikako ne opraštaju, a to je neuspjeh, odnosno propast. Mislim, ne vole ni uspjeh, jer onda kažu sigurno je lopov, krao je. Ili tko zna iz kojeg razloga. Da, ili baba stričevi i tako to. Dakle, ali neuspjeh pogotovo. Za razliku od nas, Amerika koja je izrazito poduzetnička zemlja, tamo poduzetnici kreću ako treba i 10 puta iz početka. Kako to promijeniti? Pa da bi to promijenili, mi bi zapravo trebali mijenjati i svoj mindset od mladih do onih koji kreću od fakulteta do svega. Međutim, jedna stvar se tu krije kao rješenje. Po zadnjim podacima GEMA istraživanja koje je provedeno, naš motivacijski indeks za ulazak u posao je zapravo jako nizak. Jako malo je onih koji su u posao, u poduzetništvo, ušli iz jednog poriva, želje da mijenjaju, da osiguraju nekakvo bogatstvo svojoj obitelji, svojoj okolini, društvu oko sebe. Većina je onih koji su ušli u poduzetništvo iz nužde, nakon otkaza, nakon otpremnine. I tu se događa upravo ovo o čemu si govorila, da nakon nekakvih 5 godina, kada ta nekakva baza i ljudi s kojima si kontaktirao, novca kojeg imaš, se ispuhne jer nema onog strasti, nema onog elana da stvaraš neku novu vrijednost. Rekla bi da smo zapravo nas oboje u toj situaciji. Krenuli smo možda iz nužde, a onda smo se kasnije zaljubili u poduzetništvo. Ali to je zato što smo imali strast za novinarstvom od početka. To je istina. Samo da se nadovežem na ovu situaciju oko toga koliko što traje. Činjenica je da imamo dosta obiteljskih tvrtki i da je u dosta njih na redu smjena generacija. Je li to dobra ili loša vijest? Podaci govore da 80% njih neće nastaviti voditi kompanije kao što su to vodili njihovi očevi, majke i osnivači, a kažu da 30% uopće se ne želi baviti poslom koji je utemeljen u toj tvrtci. I sad ako gledamo situaciju na tržištu, mi imamo zapravo brendove, sustave, poslovne odluke, čak i industrije koje ne znaju što će se dogoditi, a ti ljudi za koju godinu odlaze u mirovinu. Tu opet imamo još jednu treću dimenziju koja se zove start-upovi. Oni pak unose neki potpuno novi mindset. Ok, start-up nije klasično poduzeće, ni malo ni srednje, znači ima intenciju izaći na globalno tržište, vrlo brzo se razviti i onda se prodaju. Je li možda i to neki
na neki način trasiranje puta koji bi možda mogle slijediti obiteljske tvrtke. Kada pogledamo zadnje podatke o start-upovima, mogućnosti i o svemu koje bi moglo se pozicionirati na tržištu, ne smijemo zaboraviti da vrlo mali broj njih će doživjeti sudbinu jednoroga. Mi u ovom trenutku imamo 2 jednoroga, treći potencijalni, tako je, gdje su opet procjene s jedne ili s druge strane, tako da imamo jako puno ljudi i to je jedan segment kojeg nas dvoje zapravo pratimo dugo, to je ta promjena prema self-preneur ili samozaposlenoj ekonomiji. Većina iz start-upova kreće na takav način, pa onda se udružuju da bi stvorili neku dodanu vrijednost. Sad, ko će se tu pojaviti? Financijska institucija, fondovi rizičnog kapitala. U ovom trenutku je pitanje i strategije tog potencijalnog širenja, jer ti start-upovi u jednoj svojoj mikrozoni moraju živjeti taj život neki 5-6 godina i postaviti odnose, usluge, proizvoda na tržištu. Sad kad si već spomenuo financije, čini mi se da je to financijsko tržište također na neki način odraz cjelokupne te poduzetničke kulture i atmosfere, pri čemu start-upovi su ipak u nekoj prednosti, pogotovo oni koji su iz sektora IT-a, softvera i tako dalje. Međutim, banke kojima smo mi i dalje primarno okrenuti nerado financiraju mala i srednja poduzeća. Pa problem je u tom neshvaćanju zapravo svih tih promjena. Svatko od nas i kad kreće u nekakav poduzetnički pothvat, pokušava i banci i nekom drugom objasniti ideju. Mi smo još uvijek tanki sa tom procjenom know-howa, sa nekakvom procjenom buduće vrijednosti brenda i u konačnici nekada kada pogledamo strana iskustva, mi smo svjedoci da su ljudi kupili brend, a da ni vi i ni ja, ni slušalci, gledatelji ne znamo kako se zvala tvrtka koja je kupljena. Jer se kupuje brend, kupuje se potencijal kojeg taj netko ima na tržištu. Morat ćemo proći tu katarzu, ali kombinacija banaka koje su otvarale zajedno sa, pa evo uzmimo i HBOR i ostale, koji su otvarali fondove rizičnog kapitala i činjenice da su u zadnje vrijeme neki jači hrvatski brendovi dobili nove vlasnike u investicijskim fondovima, zapravo govori kako je to ta niša koja može zapravo potaknuti gospodarstvo. Bojim se da ćemo ostariti dok financijska industrija shvati potencijale poduzetnika poput nas. Pa čisto za kraj može da me podsjetiš zašto smo uopće poduzetnici? Pa evo da ne bi bio, da ne pogriješim u nekoj rečenici, ja sam pripremio tu jednu rečenicu koja možda više od svega odcrtava razlog zašto smo poduzetnici. Ono, što je to nama trebalo, Boga? Ne znam. Ona glasi ovako. Iako se poduzetništvo često povezuje sa stresom i iscrpljenošću, nekoliko odvojenih istraživanja je pokazalo da samozaposleni ljudi, poduzetnici, su ipak zdraviji i sretniji od prosjeka stanovništva. Vjerujem da se u tome krije i ona odluka i najveća sloboda koju poduzetništvo ima, a to je sloboda odlučivanja s kim ne želite raditi. Lijepo rečeno, evo ja ću samo dodati da čak i u ovom trenutku jedva stojim na nogama, ali sam zato zdrava i sretna. Hvala ti lijepa, nadam se da ulazimo ipak u neko bolje poduzetničko vrijeme. I ja se nadam, svako dobro.